Želimo vas izvijestiti da smo izuzetno zadovoljni povijesnom pobjedom HDZ-a u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Naime, od 5 gradova i 18 općina, HDZ ima gradonačelnike u 3, odnosno u 4, uključujući Čazmu, i 8 općina, što čini više od 50% jedinica lokalne samouprave. Iako smo, nažalost, izgubili Đulovac, po prvi puta imamo načelnika u općini Šandrovac, tako da smo nakon izbora zadržali ukupan broj općina i gradova u kojima smo na vlasti. A od petka, evo i službeno, HDZ ima župana i zamjenicu župana, što nismo imali još od prošlog tisućljeća. Ako uzmemo u obzir rezultate prije 12, 8 i 4 godine, onda se jasno vidi nezaustavljivi trend rasta povjerenja naših građana u Hrvatsku demokratsku zajednicu i naše kandidate u našoj županiji. Priliku zahvaliti našim sugrađanima što su izašli na izbore i dali svoj glas. Želim se posebno zahvaliti onima koji su dali svoj glas meni i Hrvatskoj demokratskoj zajednici da zajedno vodimo županiju u iduće 4 godine. Povijesna je to pobjeda HDZ-a na području naše županije. Nakon 20 godina Bjelovarsko-bilogorska županija je ponovno plava. Mi smo evo odmah krenuli na posao, razgovarao sam već u subotu ujutro sa pročelnicima, dobio sam i mnogo informacija, ali neovisno o tome svakako namjeravam provesti jednu neovisnu reviziju da vidimo u kakvom je stanju naša županija. Ono što je isto vrlo bitno je da već u utorak imam sastanak sa premijerom Plenkovićem, gdje ću svakako i uz njegovu pomoć i uz pomoć Ministarstva financija vidjeti kako riješiti problem bolnice koja je trenutno, ono što smo cijelo vrijeme naše kampanje opterećena kreditima, i vidjeti kako taj teret sa leđa građana prelomiti možda uz pomoć vlade. Isto tako, jedan od prioriteta je u idućem razdoblju je konsolidirati proračun županije. Naravno, tu nam se nudi svakako i novi višegodišnji financijski okvir Europske unije, isto tako kao i nacionalni plan oporavka i otpornosti, gdje svakako imamo priliku povući što više sredstava kako bi ove započete projekte uspjeli realizirati, ali isto tako i one buduće projekte da imamo sredstava kako u budućnosti ih u što većem broju realizirati. U većinu županijskoj skupštini to ćemo se bazirati na ove stranke koje su nas od samog početka podržavale, i vjerujem da je to korektno prema našim i biračima, a i vjerujem i sami prema sobom, jer ono što sam ja i ranije komunicirao, da ću radije ići pošteno izgubiti nego se valjati u blatu neke političke trgovine. Što se tiče mojih političkih ambicija, one su sad trenutno usmjerene na rad županije i tu ću sigurno iskoristiti i sve svoje znanje i svu svoju energiju da posložimo redove, da, kažem, financijski malo konsolidiramo naš proračun, da pokrpamo ove rupe koje dospijevaju, i kažem, to mi je sigurno jedan od prioriteta i tome ću biti maksimalno posvećen u budućem razdoblju.